dan i dobrodošli u još jednu vinsku preporuku. U Luma Wine & Friends vinoteci pripremili su nam dva vina obiteljske vinarije Kolarić koja dolazi iz Plešviškog kraja, a radi se o crnom i sivom pinou. Vinarija Kolarić nalazi se nekoliko minuta od centra Jastrebarskog, a vinariju trenutno vodi Franjo Kolarić koji se vinima bavi više od 20 godina. Kolarić, kao i ostali plešivički vinari, uzgaja sorte tipične za bregovitu Hrvatsku, kao što su sivi i crni pinot, Riesling i Chardonnay, te stare plešivičke sorte. Vina i vinariju rebrandirao je pod nazivom Coletti, te se odlučio specijalizirati za sivi pinot, pa ga neslužbeno i zovu kraljem sivog pinota. Prvo vino koje ćemo probati biti će sivi pinot iz 2023. godine. Ovaj sivi pinot klasičan je primjerak laganog, svježeg i aperitivnog bijelog vina, idealnog za nadolazeće toplije dane. Mirisu i okusu dominiraju mineralne i citrusne note uz aromu zelene jabuke. Vino je užitno i vrlo harmonično. Drugo vino koje ćemo probati biti će Pinot Crni iz 2018. godine. Vino je prije punjenja u boce odležalo 2 godine u rabljenim barik bačvama. Vino je nježno i skladno, srednjeg je tijela i zaokruženih tanina. Kada je u pitanju hrana, sivi pinot ljubio bih sa ribljim karpačom ili hladnom salatom sa morskim plodovima, a crni pinot najbolje će pristajati uz steak od tune ili pečenu patku. Bilo je to sve u ovoj vinskoj preporuci, a do idućeg druženja, živjeli!